Imam pitanje za predsjednika vlade, hoće li 17. travnja biti proglašen neradni dan u našoj županiji, na to ćemo. Što se tiče 17. četvrtog, vlada će donijeti o tome odluku. Vlada, znači ja sam dao jednu izjavu, vlada ima mogućnost proglasiti neradni dan, to može biti 16. mogu biti oba, jer su izbori u Bosni i Hercegovini će biti organizirani 16. i 17. Mi u ovom trenutku ne znamo ni mjesto, ni način kako će biti organizirani izbori i sukladno procjeni donijeće odluku koja će biti, nadam se, u interesu svih državljana Republike Hrvatske koji imaju pravo glasa da mogu izići glasovati po svojoj savjesti. Hvala. Predsjedniče vlade, ja sam pitao vas. Nisam pitao što će biti ako bude, kada bude. Ja sam pitao vaš stav. Dakle, je li vaš stav da 17. ili evo 16. travnja ili oba dana trebaju biti neradni dan? Nadam se da imate po tom pitanju stav. Zahvaljujem i molim vas da mi odgovorite. Evo, hvala. Možete. Zahvaljujem se gospodinu zastupniku. Evo, još jedan put. Što se tiče neradnog dana, ja imam svoj stav, ali neću ga reći jer to nije potrebno. Vlada kao kolektivno tijelo će donijeti odluku i koja će biti javno obznanjena, vodeći računa o interesima i građana, ali i našeg gospodarstva i ljudi koji imaju obavezu određene, jer to bi značilo i direktne posljedice za i naše gospodarstvo i ispunjenje određenih obaveza koje imamo po našim jednostavno potrebama, znači privatni ljudi imaju, firme imaju obaveze isporuke, recimo isporuke roba i usluga, ukoliko proglasimo neradni dan, po zakonu onda moraju imati dodatne troškove ukoliko bi taj dan radili. Pa je pitanje je li dobili više ili manje. U svakom slučaju, vlada će kao tijelo uzeti sve u obzir i donijeti odluku za koju smatra da je najbolja, uvažavajući činjenice, znači da naši građani Županije Zapadno-Hercegovačke, koji su ujedno i državljani Republike Hrvatske, imaju pravo glasovanja na izborima u Republici Hrvatskoj, mogu obaviti svoju građansku dužnost. Hvala. Kažete, imate stav, ali ga nećete reći. Evo ovako, sad ću ići ja kronološki, kako ste vi predstavljani u medijima od trenutka kad sam se i ja nadao pozitivnoj promjeni u našem društvu. Dakle, da sad replike, znači. Replika na stav. Čovjek je rekao da ne želi reći stav. Jesam u prijemu. Ja imam na to pravo repliku. Već pa sa vremena, 3 minute. Nisam krenuo, hvala. Prvo ste me nasmijali, uzeli ste minutu. Dakle, ovo. Vi kad ste bili imenovani, dolazi čovjek iz privatnog sektora koji zna svoj posao privatnom sektoru i koji nije dio sistema, nije dio sustava. E ja rekao, hvala Bogu da je ovo. Dakle, to je spisali svi ovi portalčići, ja njih zovem portalčići koje vi financirate izdašno na način da i dajete ove oglase, pa oni vas prate i oni pišu, to tako ide, sve to dobro, to sve ide po zakonu i sve spino. I onda kažete sada da vi nećete reći svoj stav, a ja vam kažem da vi nemate taj stav. Vi taj stav ćete sačekat kod vašeg predsjednika. Dakle, kako Dragan odluči, tako će biti. E, to vam ja kažem. A zašto je to tako? Dakle, ja ovdje za Dragana, ja o njemu nemam neko pretjerano mišljenje. To je čovjek koji je odgojen na komunistički način i on komunistički razmišlja. Dakle, s državnim institucijama se može raditi kako se proti. Jer čovjek u diktaturi odgojen i on diktatorski radi. Međutim, ja sam se za vas nadao da vi nećete na taj način raditi. Svaća, iako ste predsjednici.
E onda još proglašavanje tih nekih svetkovina, možda i bijeli dim na radobolje vidimo, možda čovjek pao, to sada mi ne znam. Ali, ja ću vas upozoriti tada. Dakle, mislite o ljudima koji zarađivaju vaše plaće. Znate, privatni sektor vas hrani i javnom sektoru ako date slobodan dan, trebate biti jako oprezni s time. Jer privatni sektor hrani javni sektor. Ljudi u privatnom sektoru bi bili diskriminirani na taj način, jer vidite i u privatnom sektoru neko ima hrvatsko državljanstvo i može glasati. Sveša? Dakle, ako date taj slobodan dan, znajte da ste diskriminirali svakog čovjeka u privatnom sektoru. A dičite se vašim iskustvom u privatnom sektoru. Pa barem onda imajte obzira prema tim ljudima. A po vašem drugu čovječu, drugom neću pogoditi. Nisam ja završio, zašto me... Jeste, kako niste? Šta ima, 3 minuta su prošli. A i predsjednik vlade je već spomenuo u svom izlaganju da će se uzeti obzir i privatni sektor se, ja ne znam šta ti pošli. Predsjednik vlade puno priča i puno je rekao, malo je konkretnih podataka, da vidjet ćemo, razmislit ćemo, izlači se na ove pitanje. A ja vam kažem, nema čovjek stav. I to se mora jasno reći. Čeka što će Dragan reći. A Dragan... To je vaše mišljenje. Komunistu, što to je? Koja će govoriti što će javne institucije raditi. Javne institucije bi trebalo biti po tim zakonima koje ste malo prije spominjali neovisno. Znate? Tako će. A da, možda vi, možda ne. Hvala vam. Evo, predsjednik vlade. Sad ima stat, sad će ga reći. Zahvaljujem se gospodinu Bandiću još na jednom prilici da kažem nešto. Pa gospodine Bandiću, da vam kaže, ja sam 23 godine radio u privatnom sektoru i apsolutno znam, mislim od vas, puno više o stavovima i načinu i radu privatnog sektora. Ja vas zamolim da vi meni kažete svoje iskustvo u radu privatnom sektoru, a da ja ću vama reći svoje iskustvo, 23 godine. Tako da, ja sam samo rekao vama da neću vam reći stav svoj, jer vlada je kolektivno tijelo i kao kolektivno tijelo donosi odluke. A jasno je izrecito sam rekao da ćemo uvažavati potrebe privatnog sektora i obaveze koje oni imaju prema svojim firmama, prema svojim partnerima i prema načinu kako su oni planirali i isplanirali svoj rad. Vodeći računa da svi ljudi koji imaju pravo i potrebu da sudjeluju u demokratskim procesima koji su do duše u drugoj državi, ali mi kao ljudi koji imaju državljanstvo Republike Hrvatske imamo pravo da sudjelujemo u izborima za Sabor Republike Hrvatske onako kako je to zakon propisao. Ja mislim da vam ništa nisam rekao, da vas ničim nisam uvrijedio, gospodine zastupniče, mislim da vaše konstatacije o nekim stvarima su malo ispod razine jednog zastupnika, to je vaše pravo. Imate pravo na to misliti kako hoćete, ja bi isto mogao govoriti o vašem prezimenu i o vašim stavovima, znači bez daljnjeg, i o populizmu koji prosipate, bez konkretnih stavova. Ali, to je vaše pravo. Imate pravo vi govoriti što hoćete. Morate mi dati pravo da ja kažem kao predsjednik vlade nisam nikakav autoritarni vladar koji će doći kazati bit će ovako, bit će onako, to nikad nisam radio. Vlada je kolektivno tijelo i vlada kad donese svoj stav, onda će to biti stav vlade i stav predsjednika vlade zajedno s njim. Tako da nema potrebe da predsjednik vlade govori bilo kakve stavove, bilo čemu ono što je isključiva nadležnost vlade. A u privatnom razgovoru i privatnim nekakvim stavima to ja mogu misliti da li mi je danas dan fin ili nije fin, a obavezi vođenja vlade je to i obaveza i dužnost i poštivanje svih onih prava koja, zakona koja to propisuju kako se to radi. Stoga, iznošenje stava predsjednika vlade o određenim stvarima kojima vlada nije zauzela stav, mislim da je neprimjereno, i u konačnici nema nikakva smisla. Hvala. Dakle, sukladno članku 68
Pa, kažem da je ispravio krivi navod. Krivi navod se odnosi na ono što je rekao predsjednik vlade. Predsjednik vlade je rekao u jednom trenutku da će se to refundirati poslodavcima, vezano za poslodavce, i gura moj govor vezano za poslodavce. Ja s poslodavcima apsolutno nemam nikakav problem. Ono što poslodavci rade nije predmet mog govora. Ja sam zadržim privatnog sektora, kad kažem privatni sektor, mislim na ljude koji rade u privatnom sektoru. Na poslodavce konkretno, znam ja da će se poslodavce refundirati, mene interesira ljudi koji rade za te poslodavce i na njih se ja osjećam. Druga stvar, spominjete privatne odnose, dakle moje prezime, samo ću vam reći za moje prezime. Dok se cijela vaša stranka mom prezimenja kolizivala, ja sam ga kritizirao. Danas ga ja neću kritizirati, znate. Ali takvi su mi najdraži, koji se sjete kad treba kritizirati. Samo vi dajte. Što se tiče poslovnog, mog poslovnog privatnog života i onog kako ja radim i što ja radim privatno, evo ja ću vas informirati. Ja sam ostao bez oca sa 7 godina i cijeli svoj život sam se prehranio. A ovdje sam zadnji put davao amandman za samohrane majke, lagano je odbijen. Lagano je odbijen. E to je vaša briga i oni portali. Volio bi da je ministrica financija ovdje kad napucava one portale, fino, kako nam je svima bavljeno divno, krasno, kako je samohranim majkama danas. I ponovno pohvaljujem gospodina Mitrovića na inicijativu. I molim vas, kad ta inicijativa bude, nek neko je razmotri i neka neko od njoj glasa, pa nek se dostavi zastupnicima materijala. A što se tiče vašeg poslovnog života, pa u Tomislavgradu 600 ljudi priča o vašim poslovnim potezima. 600 ljudi o tom priča kako su vaši poslovni potezi. A o kompetencijama na mjesto predsjednika vlade mogu posvjedočiti oni ljudi koji vas znaju. Znači, način na koji ste došli i tko vas je tu postavio. Držite se. O tom isto možemo razgovarati ako želite. Svi znamo tko su ti ljudi, na kojim su mjestima i kako ste došli. A ono što ste mi malo prije privatno rekli, pa izađite resite sad za govornicom. Molim vas. Izađite resite sad za govornicom. Dobili ste riječ. Što sam papuča? Šta ste? Ispravak netočnog navoda, to rješava. Je ispravak netočnog navoda je bio. Okay. Evo, i imam pravo na ispravak netočnog navoda onoliko puta koliko bude trebalo ispraviti netočni navod, imam pravo 3 minute govoriti.